sam Lara Janić. Prije 2 godine izgubila sam najboljeg prijatelja. Zvao se Luka Rić. Ova predstava nije rekonstrukcija onoga što se dogodilo u Luki, ali je inspirirana tim događajem. Ovo što vidite mogao bi biti moj kvart. Ovo bi mogla biti moja ulica. Prije 3 dana ovdje se dogodilo ubojstvo. Oko 1 sat poslije ponoći, jedan 16-godišnji mladić vraćao put iz koncerta. Nije bio pijan, nije bio napušen, samo je bio dobre volje. Imao je MP3 na ušima i pjevao neku staru priču. Na igralištu su ga presrele 4 maloljetne osobe. Jednog od njih i sam je poznavao. Tražili su ga mobitel. On im ga je dao. A onda su ga počeli tužiti. Bez ikakvog razloga. Sva četvorica. Jedan od udaraca bio je smrtonosan. Smrtonosni udarac zadao je mladić u plavoj majici. Policija ga još nije pronašla. On se nema namjeru sam prijaviti. Kao ti ostali koji su sudjelovali u tuči. 1, 2, 3 i...